Pri dolazak u Beograd je bio kad je baka umrla u Užicu. Došli smo tata, mama i ja noćnim vlakom, jer je bilo na brzinu sve, i ušli smo na 31.12. I Novu godinu sam dočekala. U... To je čarobna priča. Čarobna. Neću joj širiti. Smo došli, ja smo da je čaj. Polu Poluprazan taj vlak je bio koji vozio ono, Split uh, jeli Beograd. I mi smo došli negdje pred ponoć u, u željničku stanicu u Beogradu, koja je meni dan danas čarobna. Uh -huh. Nigdje nikog nije bilo, bili su ovi ljudi ovi što vuku za kofere. Uh -huh. I ušla je limena muzika, trubači i neku divnu muziku. Nije bilo ko danas, uh -huh. ram, pam, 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 uh -huh. ne, Nešto je prekrasno bilo. Uh -huh. I to je moj prvi susret sa Beogradom. Uh -huh. Na Ž stanici stali smo jedno sat vremena dok se nisu promijenile lokomotive i nastavili. I to je stvarno moj prvi dolazak, najljepši mogući. Tata i mama su bili tužni i ja sam bila kao u nekom snu. Bilo mi je čarobno. Noć je bila, dočekala sam godinu. Pravi prvi beogradski dolazak je bio 90. u ljeto kod moje sestre koja je tu studirala pa ostala da živi. I evo radi u ovoj iste kući. Ovaj, koja mi je priredila 15 dana potpune čarolije. To je bio početak ljeta, tako nešto, jun. Došla sam iz Zagreba, i ovaj... I tako ovaj, sa njenim prijateljima počela upoznavati Beograd na najljepši mogući način. Ovaj, inače mislim da su Split i Beograd dva grada brata. Oni imaju isti karakter. Stvarno isti. Eto, baš U kom smislu isti? Pa, tako su, tako su dobronamjerni i tvrdi. Uh -huh. Tako su velikodušni i uh -huh. uski, kad, ono, čvrsti. Uh -huh. Tako su dva pola u jednom yes. cijelom. Da. Tako su uzbudljivi, a nekad puni ljutnje i bijesa. Uh -huh. Tako su, su uh, domaćinluk uh -huh. gradovi. Yes. A s druge strane, onda, uh, neš, ne opuštaj se baš, prepjera. Yes! <laughs> Nosi mi ovo iz dvorišta, nesrećenice. Sto puta sam ti rekla da vašu posteljinu i tvoje kurvanske gaće neću da vidim. Ni na ovom, ni na ovom. Pa na su to te gaće na koje si ga ubatila, kurvo kurvinska? Ostavi mi dušanka, veš, ruke ću ti polomiti. Šta pereš svaki dan, k'o da vas je bataljon? <laughs> Jebete se svaki čas, pa vam treba čista posteljina. Sto njemu kupila crne gaće? Nikad nisam vidjela da muško nosi crne gaće u crno se zavila, da bog, da. ne laj, seljanko, ne laj. Vratit ću ti ovo ja ti kažem, Pa znam ja šta tebi fali. Ništa meni ne fali. Dođe on kad ti ne znaš i ne vidiš. Dođe, odradi i ode. Češ da ti kažem kad je bio posljednji put? Stefano, idi donesi mami onaj papir strižidara. Tebi dođe, joj, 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 tebi dođe, možeš misliti. Ma neće tebe niko ni štapom više da takne. A tebe nije samo onaj koje je žurio na autobus. Zaboravila si kako izgleda ona stvar. Hoćeš da ti ga opišem? Zaveži i ne laj mi pred decom. Gdje si ti pošao? I da joj kažeš da mi ne će više ona gaće na kanal. Da ti pitaš, dečo, ljubavi gdje ćeš? Ulazi u kuću. Baš u kuću kad kažem. Da se na mene dere. Ne, nego će na mene, da se dere. Ulazi u kuću kad ti kažeš. Baš u kuću ti pička ti imate, kuću. Ispravi glavu. Da ste se raskokodakale ranije? Uj, Mama, tata, nisi sve tome, to nisi. Mm, ma kakvi, tata je vojno lice bio. bio. Ovaj, a mama je radila u robnoj kući u Splitu. Mm. Kako si bilo po Aha! Uh, pa malo divlja. Divlja, Da. Divlja, uh, stvari, um, nisam, nisam voljela baš ići u školu tad kad je Aha. i dosta sam izostajala, to se u Splitu kaže picavala, izostajala sam. Picala, da. Dobra. Baš sam, ovaj, to je toliko lijep grad, sunčan i okupan yes. Yes. i stvarno je teško bilo ući u, u, te, u, ovom, da, u te prostore. I tako sam šljusnula jednu godinu. Jednu godinu se šljusnula? Jesam, drugi dobra. srednje. Šta ste rekli? Otac je bio potpuno porašan, bio je očajan, stvarno je tu sliku nikad neću zaboraviti i to je, um, a to je vrijednost u životu. Tad sam se momentalno sabrala, on je čovjek koji nikad nije psovao, nikad nije vikao, mama je dalmatinka pa je, pa je svega toga bilo. Jel? Ovaj, ona je od toga napravila na, naravno haos, a on je, ja sam mislila da će umrijeti mm. i samo sam se sabrala i od tog trenutka sam krenula pravim putem. Jesi uspjela da zaigraš u, u pozorištu u svom rodnom gradu? Evo, jednom sam nastupala uh, sa Ateljevom 212 prije nekih mm -hmm. desetih yes. godina i to je, bilo, to, je, to je bilo predinfarktno stanje. Ja sam stvarno mislila, meni se cijela ljeva strana ukočila, to pozorište je bilo puno i taj moment kada izlazim na scenu, počinjem ja predstavu, a ljeva ruka potpuno neupotrebljiva. I rekao, ljudi, pomozite sad, pomozite. Čekajte, čekamo ovo cijeli život, nemojte sad da umrem. Sad je bez veze, nek umre na kraju, samo da istiram ovo do kraja. Bilo je čarobno. I nisam još ove ovaj, nikad poslije toga. To aplauz taj koji Ta aplauz je... je... 22 minuta. Da. A taj prijemni, ti si imala priču, možemo snimati film o, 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 o tvojim prijemnim ispitima i kako je Aleksandra Janković komunicirala sa komisijama, odlazila, prolazila, šta je to bilo? Mislim, ja, u meni ima neka vrsta, ja, ja je znam nazvat lenjost, ali to nije lenjost, to je neki otpor od kanona, od pravila, od kako treba. Jer je neko unutrašnje biće, ono traži neki svoj put, koji često puta najđe na zid. Tražio sam te i u hladnim noćima A ti si tu i živa si i Ja sam odlučila da spremim nešto iz širokog asortimana moje duše, mog stomaka aha. i mojeg doživljaja. Stvarnost. A to je bilo šta? A to je bilo, nemam pojma, neki, uh, uh, neki inspirativni, trenutni monolog na temu razgovora mene sa mojom mamom. I, uh, i onda su uh, me pustili, ja sam ugasila i ja rekla više, deto, to je to. Oni su rekli, aha, divno, a ko je to napisao? kako mi se u trenutku spojio, ovaj, spojilo to ime, ja sam, ja sam, rekla Anatoli Hedl. Anatoli, zašto Anatoli? Da ne ulazim, da ne širim puno. Priču a Hedl, jer je to moj najbolji friend iz srednje škole bio. I to mi je zvučalo dovoljno uzbudljivo, Aha. zanimljivo Aha. i tako dalje. I mi zanimljivo, a ko je to? Ti je rekao, čekaj, žena, žena Božija, pa to su, čekaj, ja. Znači, pred kim si mi? Rekao, pa to je moj djed. A, Ti djed. Sve izmislila. Da, sve izmislila. O, kako djed? Pa po mami. Odakle, djed iz Dicma. Dicma je jedno selo, malo varošica, <coughs> iza, <coughs> iza brda Splitskog. Dobro. Za planine Kozijak. Ovaj... Iz Dicme, znači Anatoli, Hedl i selo, iz <laughs> odakle, devojko. Ovaj, gori on je bio pisac. Rekao, ne, on je bio težak, on je bio radnik na, na polju. Ali imao je sklonosti, sklonosti ka pisanju. Pisa. Zato tako da nedavno baš u šufitu ili ti ga u, u ovom potkrovlju, koje nemam, nikad nisam ni imala nikakvu potkrovlju, Ovaj, smo tako našli stare spise. Ja sam povezala i neke, tako neke filmove, neke budalaština koja je njima bila beskreno zabava. I ovaj, mi smo čekali rezultate i pokojni veliki profesor Zagrebačke akademije, Tomislav Durbešić, došao do mene ljut što nisam izdržala do kraja i rekao je slušaj, ako si odlučila da budeš potrunjela onda budi petrunjela do kraja. Pet strogo za, pet strogo protiv. Nisi prošla. Sljedeće godine kod mene si došla da budeš gost, gost student. I tako sam se ja preselila u Zagreb. Došla sam u Beograd i tu sam bila spremna ko puška, međutim nisu me, ovaj, nije me profesor Bajčetić primio. Rekao je, reko je poslije da sam gotova glumica i da nema se sa mnom što raditi. Radi. da, to je njegovo pravilo bilo. Da, da, da. Ovaj, I ja sam bila odustala. A čekaj, u tom trenutku počinje rat ovdje, ti si ni tamo ni tvamo, I a I kreće ludilo, da, i taj to stezanje obruča. I onda su krenuli te policijski sa časovi i to. Mene je to užasavalo. I onda su vikali, ono, spušte roletne i tako dalje. Uopće taj, taj način života ja nisam mogla prihvatiti. Ja sam se jedne noći nisam mogla spavati. Jutro sam se probudila i rekla, mama, ja od. Da. To je isto i ona pitala. Idem za London. Idem. idem, samo idem odavde, Uopće idem. Moj najbolji prijatelj i ja smo sjeli u autobus, krenuli za, za Ljubljanu. Tamo imam porodicu. I stigli smo do Šibenika. Tu, je, tu su pukle prve bombe i ostali smo dva dana i dvije noći na autobuskoj stanici. I djelovalo je kao da ćemo ostati cijeli život tu. I ja sam onda ovaj, rekla u jednom trenutku, znači, mislim, ja ovo ne, ne mogu živjeti ovo. Ja nisam osoba za tu vrstu pristanka. Idemo. Gdje ćemo? Rekao, idemo dalje u cestom pješke sa koferima. Idemo nekud. Pa ako nas zvizne, zvizne, mislim. Ali ja ovo neću živjeti, mislim. Nazad nema, napred su presjekli puteve. Reku, to, je, to je meni divno kod mene, što uvijek kad su najgore situacije, ima neki, ne, neki mi miris kroz nos, prostruji, ja znam da ima rješenje. Aha. Ja znam da ga ima. I krenuli smo, našli smo neki auto koji nas je naravno za skupe pare prevezao nekakvih par kilometara do Paškog mosta, ovaj, koji je bio pogođen sa ogromnom rupetinom. Ja sam tu šok doživjela. On je rekao, pustio nas i van i rekao, a sad, sretno. Jer su tu prelete, tu su bili ti, kako se zove, ovi snajperisti, no, mislim nekih. Ja uopće to nisam slušala, nije me zanimalo. Nije me uopće zanimalo. Ti ideš. Ja idem. I kraj priče. I onda smo, kre, neki auto je naletio na nas, ubacio kofere i frenda, a ja sam doživjela šok takav da sam, pored te rupe koje nikad neću zaboraviti, to je neki ambis bio, zapravo je sve izgledalo dosta bizarno, ali lijepo. Ta, ne, ta nenormalna tišina i ta, o, ta opasnost u tom zraku, ta neizvjesnost i ta rupčaga ovaj, od te bombe, ja sam se počela histerično smijati. Stvarno sam se smijela. Ne znam kada sam se u životu tako smijela kao tada. Mislim, to je sa strane gledano kao histerija, ali meni je... Meni su, meni, ja sam novi život dobila. U jednom trenutku čujem ih kako viću. Misli su da su me pogodili. Aha. I ovaj, ja sam počela kao trčati, se rekla šta trčiš, ne možeš ni metku ni ničemu pobjeći. Idi, brati, hodaj. I prešla sam preko puta i nastavili smo dalje. Eto, to, je, to, su, to su, neki pikovi u mom životu koji su mi značajni poslije bili za sljedeće neke krizne situacije. U stvari shvatiš da to je samo život. Mogla sam biti pogođena, nisam. Evo Stigla sam do Beća i ostala sam tamo ne mjesec, dva. Ostala sam skoro godinu dana. Uh -huh. ovaj, radila sam tako nekoliko poslova. Prvo sam ribala nekakve gajbe. Radila tu radila sam još... Um, radila sam kod Karića. Šta si radila Da, kod ja nisam znala Karića? da ti ljudi postoje. Nisam znala uopće. I nekako preko te prijateljice... Radila sam u jednom trenutku tri posla. Bilo mi je važno da radim samo da ne mislim. Kod njih sam radila, prvo da sam im čuvala djecu, onda sam, im, onda sam radila u kancelariji, ovaj. I bili su stvarno predivni prema meni. Mislim, njima mnogo hvala stvarno za to. Ja nisam znala ko su ti ljudi. I pozvali su me da idemo dalje, ali ja sam, ja sam morala, mm, ono, zagrlja i mama i tate mi je. Falio, izgubila sam svu snagu u tom beću za ideju i motiv i sve. Bilo mi je samo da se da se sretnim s roditeljima. Moj otac je tada i napustio vojsku. I, ovaj, i nekako su se oni... Skupili smo se opet kao porodica nakon uh -huh. par godina, jel? Ovaj, ovdje. Ovdje, ovdje. To je bila 1992. godina. I vratila sam se, otac se skandalizovao, ja sam ovolika bila. Stvarno? Da, ovolika. Ja imam inače tanke noge, ovdje uvijek ovu rupu. Nisu sve noge bile u ranama. Od tranja, trenja, mesec. Jela sam jednom dnevno, noću, McDonald's. I ovaj... I čokolade i sve to što. Ovako sam bila. Čak su me u Beću zvali da budem... Uh, model manekenka za, za vrston keze, za kobasice i sireve. Za bila tako podgojena, rumena, plava, snažna, man prava ova salpa. Ja da, da, da. Ono. I blesava se što je mene to bilo ovaj, ono, sramota i ponižavajuće kao debela ovo. Ovaj, ovaj, budala, umjesto da sam krenula finu karijeru manekenka. sa vrston keze. Vas pozdravljam sa Bilburda. Genijalno. <laughs> I tako, eto, to je to. Radio se su BG i otac kad me vidio tako debelu, bio je očajan. Zapravo je znao odakle dolazi sve to skupa. I rekao je šta ćeš sad malo da se tu s vama ljubim, onda ću možda za taj London. Mada mi se kancelarijski posao uopće nije sviđao. Ovaj. On govori, slušaj, ti ćeš fino da ostaneš ovdje i da upišeš tu glom. To je rekao. Da. A, ovaj, trebalo ga je ubjeđivati u svoje vrijeme što je mama uradila. Ovaj. On gori, dobro, onda će se skidat gola i bit će ovano, i o, kako mala, zovu je Neda Arnerića. Mislim, gori, mama, pa šemo, pa Neda Arnerić je jedna od najljepših žena na svijetu. A Bože, dragi, mile, pa, pa malo ono prvo rame, pa naviknut ćeš se. I tako, Dalmatinka iz Lativorac, uvijek je bilo zabavno kod nas. Ovaj... I ovoga, ja sam otišla, ispremila se i došla na akademiju. Onda je Milenko Maričić, ovaj profesor, rekao dobrodošla. Prvo me zaokružio, za onda krenuo. Krasiva, dobrodošla si u život Krasiva, za još godina stov. Ovaj, I ništa onda studirala dvije godine. I ovaj, zaljubila se. No, kao, da, kao, kao, kao čurka. E li tako? I da. neka sam, nije ne mi žao da pače. Ovaj, I onda sam otišla, nakon, na treće godini sam otišla u Barcelonu. Zbog ljubavi? Da. E sad, nakon druge godine, u toj drugoj godini već je bilo stani, ovo nema smisla. Ili, se, ili završi svoj fakultet ili ovdje upiši nešto. Naravno. Ovaj, međutim, Nekako se desio i kraj te Barcelone kao života tamo i rada tamo. Aha. Ovo, ja sam pred kraj druge godine ostala trudna i vratili smo se u Beograd. Ja sam se porodila i završila fakultet i krenula u taj ovaj, sljedeći život majke i ovaj, i, ne, i, i nezaposlene glumice. I, ja sam završila fakultet, ali nisam računala da ću raditi. I nekako onda je došlo ono bombardovanje, još jedan rat i meni je stvarno više Ostavite me na miru, stvarno. Mm. Sin. Sad god dođem, je li nešto do mene, misli. Mm. Gdje se god pojavim, samo neke bombe šište. Ovaj, jedan drugi je rekao, Beganova majka ne plaće, ja sam fino porodicu u auto i fiju. Opet smo zapalili. Ovaj, prosto me ne zanimaju sukobi i ratove i bombe. i Ne zanimaju. Me. Mislim da je to jedna besmislica. I doviđenja. I onda smo par mjeseci živjeli tako svuda negdje. Ovaj... I kad se sve završilo, bilo je gdje ćemo sada. Meni u Beograd nije vraćalo. Ovaj, mogli smo, da li ćemo Split, da li ćemo nešto u Italiju. Izabrali smo Herceg Novi. I to je genijalna odluka bila. Živjela sam godinu dana u Herceg Novom, prekrasno, koji sam inače volila. Tad sam ga baš, baš, baš zavolila. I onda sam tamo ušla u kontakte, počela tamo raditi na televiziji, radila im neke one sunčane skale, pa, pa nove godine, pa uh -huh. tako to. I onda me profesor i njegova supruga, profesor Žaga Mičunović i Radmila Vojvodić, njegova supruga, uh -huh. su me zvali u neki projekat ovaj, Crnogorskog narodnog pozorišta gdje sam polako ušla u cijelu strukturu. Tu sam upoznala Jelenu Đokić, mm. to je krenula ljubav, prijateljstvo i zajednički rad koji je, evo do dan danas traje. Do mislim. dan danas traje. Da. Ja sam imala 32 godine kad sam zapravo uh, sa tom predstavom dvije, dvije. Da, ovaj, nekako se lansirala u, u nebo, jel? Ovaj, I onda mi je genijalno. Bila u tom trenutku imam sina od sedam godina. Yeah. Ovaj, već ozbiljan život i, i za sebe i sa sobom, jel? Oh, yeah. ovaj, i onda mlada glumica, Aleksandra. Čekaj, ovo je čarobno. Je? Ja neki dan kad sam vraka prijateljima da mi ti biti gost, onda su krenuli svi u glazbu. Ja, znaš, da pusti obavezno onu scenu kada ona uvratit će se rode. Pusti obavezno onu scenu. Znaju napamet neke kadrove. Toga si svjesna, te ljubavi publike i to. Ma jesam, to. Ja da sve... jesam. To je tako divno. Ali ne mislim da sam svaki put mm, zaslužila to, toliko ljubav. To je, to je inače kod glumaca čini. Mi, se. mi smo uvijek u nekom strahu da li smo uspjeli ili nismo, da li smo dobacili ili nismo. Na svaki osmjeh i zagrljaj i aplauz oh. na način iznenadi. Majke mi stvarno. Jeste. I to je super. To je kao ono Alzheimer. veće sam gledala na Facebooku jednu genijalan klip čerka svakog dana majci govori kako je ostala trudna. Pritom ima voliki stomak, sedmi, osmi mjesec. I ona se svakog dana obraduje no, bez Trudna predivno, jo, sreće. Bro. E, tako, ja imam osjećaj prema svakom tom. To ste glumci vezi. koji su vrhunski komičari, ali u svakodnevnom životu, normalno u životu, su vrlo zatvoreni, nakon da. malo više vuku na depresiju. Ovo, ti si jedna od čak redkih koja je vrhunska komičarka kao i u svakodnevnom životu. Nasmeja vas, tako jesam. pozitivno Da, jesam. Znate šta? Znaš šta, Vesna? Ove, ovo, um, ja ja stvarno meni je sve ostalo dosadno ja nis, nije mene depresija i tuga nisu me zaobišle ali one su meni bile um, svaki put razlog da se iz toga izađe da, one, su, one su upozorenje na rješenje ja sam to tako gledala dosta dug period sam ja bila u suštini ne, ne, nezadovoljna da ne kažem nesretna i i ja kad upadnem u ta ja se povučem skroz mene Aha. nema nikud Aha. i uglavnom svoje najteže trenutke sam nekako u, svojoj, u svoja četiri zida ovaj. ne zato što mislim da to ne treba drugi, drugi. nego ne znam sama šta ću s tim Aha. bilo koje mišljenje ili utjecaj drugog bi me zbunilo dodatno ja se treba, meni treba da se ono ko školjka zatvorim i da vidim da krenem Aha. unutra kopanja ovaj i onda kad izađem iz toga, meni taj osmijeh na licu, ovaj koji sada imam. Ne dam ga više ni zašto. Ni zašta. Zašto? Zato što u međuvremenu se desi još puno teških stvari. Jel? Meni jedan možda najvažniji, najteži. Pubertet moga djeteta je na mene ostavio ozbiljno dubog trag. A i taj pubertet njegov je uzročno posljedičan. Uh -huh. Nešto sam i ja uticala na to. Uh -huh. I onda se desio takav prelom. Uh, gdje ja, valjda, ne znam, neke, uh, neke dobre gene za st strategiju. Ja u, u tom trenutku kad je stvarno stani pani, besprekorno sam bistra i, i jasna. Uh -huh. Inače, nemam baš tu odliku. <laughs> Malo sam pomuvao tekst. Ali to su potezi stvarno ma masni, onako, jaki, mm. bolni i tako dalje. Ono, to je ono ako treba pojede žabu, nemoj mnogo da je gledaš, gutaj odmah. Gotaj. Ako treba četiri, najveću mm. odmah. I kad god izbjegavaš to da je progutaš, Aha. ona te non stop sačeka. I dok je ne progutaš, nema da U svakom slučaju... Um, i onda, te, stvarno me je tad prvi put život, život bacio na, na, na pod. Ali u najbukvalnijem smislu te riječi. Ovo ovaj, nije misija za tu, za, za tu priču. Ovaj, ali zanimljivo je da bez ljekova, a, antidepresiva ili, ne znam kako se zove, sedativa, bez psihijatara, bez alkohola, bez droge, bez bilo kakvih stimulansa, ja sam kroz to prošla, sama sam cijata, Uh, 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 i užasno sam ponosna na sebe. I treba. Majke mi mile. Ali mi ovo jeste emisija za to, zato što je ovo nedeljna emisija, porodična emisija koja govori o trenucima sreće i tuge i trenucima koji događaju me koje obeleže jednu ličnost. Da. U tom smislu je svaka od ovih emisija različita. I, i, i jeste, ja mislim, ja, ja se divim majkama koje prođu kroz i kao, zatvorila sam sobu, ne interesuje Uh, mislim da svaka odgovorna majka mora to da te boli, ta promjena deteta. Da. da, ali i to ne, inter... ja, i to ne interesuje me. E, nije baš tako lako, ja mislim. Mislim, ne interesuje me tu... Ma mislim, na kraju krajeva, meni je i to legitimno. Uh -huh. Majke mi on... U kom Pa zato što... Mene ne da nije neinteresuo. Mene je interesovalo do te mjere da sam mislila da ću udariti šakom o planetu Zemlju i pre, pre, prepoloviti je. I ja sam sposobna za tako nešto kada mi padne mrak. Ovaj, uh, ja sam u jednom trenutku uh, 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 ne, iz, ne izdrža te cijele situacije. Kad sam probdjela cijelu noć sama sa sobom, bukvalno u potpunom nervnom rastrojstvu, ne znajući gdje mi je dijete cijelu noć, Lud, ludujući i ludeći po kući. Um, ima nešto... To sam dva puta osjetila kad sam bila trudna pa kad se prevrnula beba, kad se oživila, kako kažu. Drugi put, to blop, sam osjetila uh, tu noć kad sam tražila rješenje za uvijek. Sad je ovome kraj i ovdje će iz ovoga... Ću, ja ću ovo riješiti, tu nema razgovora da neću. Ali je došao neki unutrašnji osjećaj rekao, sjeti se samo. Bukvalno nisam znala da li plaćem ili arlaučem, udaram zidove ili šta već se događa. Jedino djete je u pitanju, mislim. Mm. Imam odgovornost prema tom životu. Još malo dok ne stane mm. na noge, a onda teraj dušo kako umeš i znaš. Ovaj, samo je unutra došao osjećaj šta kažu u avionu. Znači ja sam bukvalno pravom nervnom rastrojstvu bila. Zaista, dobro ga se oh. sjećam. Šta kaže u avionu? Ako dođe do pada prestanka pritiska, ispadnu one maske. Majke, maske prvo sebi, pa onda djetetu. Evo sad se ježim dok to govorim. To je ključna stvar bila u tom trenutku. I u sklad... ja sam se tog trenutka umirila. Prvo sam se umirila, znala sam šta je rješenje i znala sam da je s njim sve u redu i da će biti. Sve u redu. To je u sekundi promjena stanja. Legla u krevetu šest ujutro, tog trenutka je zazvonio na vrata. Ja sam legla u krevet i mirno zaspala. Reć mu ne Nisam otvorila vrata. Odspavala, ustala se. u figurativnom smislu otvorila vrata i riješila stvar. Ne, ne bih ulazila u detalje. Ne bih ulazila u detalje, ali... ali ovo je poučna priča ali, za sve verujem da svaka moja ispriča. gledateljka, makar je samo slušala emisiju i prala sudove posle da je sad sela i sa krpom u ruci oslušala sve ovo. I Moram vam reći jednu stvar. Priču to je najvažniji trenutak u mom životu i sve poslije što se događalo što nije bilo ni malo lako i jednostavno svakog dana sam se budila sa ozbiljnom zahvalnošću za sve što se dogodilo i sa apsolutnom vjerom da je već sve u redu. Da samo trebam svjedočiti tom trenutku. Potrajalo je, ali sve je imalo smisla. I zato želim ovim putem ohrabriti sve majke. Nemojte gubiti vjeru u svoju djecu. Oni su samo posljedica nas. I našeg najljepšeg i našeg yes. najnegativnijeg uh, i lošijeg. Yes. Oni su naš i ono čemu mi se sukobimo s njima, mi se sukobimo našim, bar kako ja to vidim, našim uh, greškama u, u tom oh. odgajanju, odrastanju i svemu tome. To je ono. Ti se opet nekako sretneš sam sa sobom. Oni su do jednog, do jednog čaromna bića. To ne ja, znači sta. da ja ne pošizim Zašto su ovdje čarape, zašto je ovdje no, To je druga stvar. Ali suštinski, shvatiš, šta je odnos, šta je ljubav, šta je uh, borba za sopstveni život, pa samim tim i za tuđi. Jer kako ćeš postojati ako mene nema? To je, to. To je ta poruka iznutra. Masku prvo sebe. Kako će on opstati ako ti Veste. sada trsneš zaovijek? Jer bilo je sve šanse, mislim. Tako da, kroz ovo svoje vrijeme, ovaj povratak osmijeha i stvarno raspoloženja. Mislim, nije ni onda nekad, kad sam raspoložena, nije to bilo lažno, ali nije bilo tvrdo da. utemeljeno. Eto, on što sam se raspričala. Ne, ja si pametna. I slatka, i sve si. Jel ti svi to govore? Joj, ja, nije, nego uživam sada, baš mi je Evo, lipo. Jesu ti omiljena, omiljena koleginica, ateljeva? Ti si laka onako. Pa ima, mislim, imam i ja svoje, ne znam, malo isto zaguljena. No, imaš cica. da budeš I zaguljena. Imam, imam. I psuješ ili ne, ne psuješ? Kako? Upsuješ. Pa omakne mi se. Omakne ti se, omakne dobro. Omakne mi se, ovaj. Sad, drugo, drugo vrijeme, ne. A ovaj, ako se to desi, sad onda to izgušta onako iz... Dobre. Ali nije u principu. Ja imam neku... Tu, ta energija, to je ista energija koja ako je u plusu, onda je čarobna, ako je minus, onda je dosta neprijatna. Ja sam toga svjesna. Ali, <gled> tako da, uplaše me se nekad, a, ovaj, a zapravo... A zapravo sam pouzdana potpuno, i kao prijatelj, i kao kolega, i kao živo biće. Baš, sam, baš na mene se baš možeš osloniti. A, a reci to je redovito pitanje u Balkanskoj ulici, pošto ti nemaš televizor i ne gledaš kafanu. ali tvoje da. emisije gledam na YouTube, povremeno obo. na YouTube-u, da. A, voliš da odeš u kafanu? Obožavam! Tofe, Obožavam. Vino, rakiju, šta? A, a, s tim redom. <laughs> Vidna pa rakta. Ili nekad i obrnuti me. Dobro, dobro. Dobro. Ovaj. Volim, volim. Neku večer smo bili u, u nekom, nakon dugo godina samo, otišla u neku kafanicu tu blizu Cvičeve. Toliko mladog, ljepog, mm. pametnog svijeta je bilo. Ja sam ja sam samo se digla na noge i u samim tim digla cijelu kafanu. Aha. Cijelu kafanu. Ovaj. I onda sam se umirila i nastavila da večeram, slušam muziku, ustanem i tako dalje. Nije to veliko. To nema divljanja, nema mm. povraćanja, nema bauljanja, mm. nego samo radosti. Mm. Malo, baš volim. Eto, to mm. mi je... E, ima neka pesma koju uvek voliš da čuješ? Da je pustim u fondu, pošto danas nema muzike ovde. Svi moji muzičari su bili po svadbama i otišli su i niko nije došao. Daj da pustim u fonu dok mi Nekakav pričamo fanska, nešto. Neka kafanska, jel? Koju voliš, ona. Ma mislim... Mm, mm, može i ovo što pa si mi rekla. To sam Ima jedno mjesec dana. <laughs> da. To mi je... Ne, bila sam na putu nekom. Uh, I sve mi se tako posložilo i sve nekako krenulo divno. Iz negdje iz malog mozga ovaj, mi je stigla krasiva Zdravka dakle, Čolić. I otkud, sama sam se počela smijati u autu, odakle mi vidim kako je pjevam i od tog trenutka, evo svakog dana sam mjesec dana na krasivi, jer mi je tako, takva dizačica, takvo dizanje, Jeste. raspoloženja i tak... Dok se tuširam, ovaj, je pustim sa, sa telefona, Aha. ovi u kući, ovaj, okreću očima, smiju se i tako dalje, teror, ovaj, pro, ovaj, provodim kroz kuću, ali mi je... Eto, ako je pitanje trenutka i ove emisije i mene sad... Krasiva. Ono, nek' bude krasiva. A ti si tu i živi... Za kraj svim gostima sledi pitanje. Trenutak najveće, najveće sreće do sada u životu. Oh! Da ima, da sad pišeš leksikon, šta bi da, pisala? Da, da. Ponovni zagrlje sa svojim djetetom. Mm. To. To je nešto najljepše. Prvi moment kad je, kad je izašao iz stomaka i taj, tu, ljubičast, onako, sa onim otečenim japanski, kao, očima kao japanska buba. A. I onda taj prelomni trenutak koji je, nas je razdvojio na dvije godine i nakon dvije godine, ja ga nisam vidjela i čula dvije godine. Dvije godine? Da. E, taj moment, taj ponovni zagrlje. I to je uh, kao i ona uh, ljubav majke i oca m, koju, s kojom sam išla kroz život, ovo mi je, idem i dalje, ovo mi je još jedan motor potpuni. Eto, to je taj, taj ponovni zagrlje, sigurno. Beskreno ti hvala, divan si sagovornik bila. Vašani gledatelji, to je to. Vidimo se i naredne nedjelje dana časova 30 minuta. Idem ja sad, čao. Pa se čujemo nekad Jovice.